Nakon Zagreba sustav javnih bicikala stigao je i u grad Šibenik. Inicijativa je krenula od Šibenske gradske uprave, a riječ je o sustavu koji se zasniva na ekonomski i ekološko održivom sustavu mobilnosti. Za mene je puno važnije da je Šibenik postao jedan od 100 europskih gradova koji provodi sustav Next Bike-a, dakle rentanje bicikla. Zašto to je važno? Zato što bilo koji gost iz europske države, iz grada koji ima ovaj sustav sa svojom karticom renta biciklu u Šibeniku i vozi se. Tako će Šibenčani, njihovi gosti, već za 4 kune za sat vremena moći baciti džir po gradu. Bazne stanice za 38 bicikala bit će smještene na 4 najfrekventnija mjesta. Mislim da su 4 ili 5 ovih točaka, uključujući Solaris, Dalmare, plažu, banje. Dakle, ja bih rekao jedan logična disperzija ovih baznih stanica koja stvarno ljudima omogućava da s jednog kraja Šibenika dođu na drugi i budu u doticaju sa onim najfrekventnijim područjima grada. Krešimir Dvorski, direktor tvrtke Sustav javnih bicikala, objasnio nam je kako koristiti Next Bike sustav. Registrirate se na www.nextbike.hr. Tamo ispunite jedan kratak registracijski obrazac, to traje otprilike minutu. Nakon toga platite kreditnom karticom. Za oni koji nemaju kreditnu karticu, oni mogu platiti SMS-om. Za sada to mogu VIP i Tomato korisnici, uskoro ulazi i T-Mobile, tako da će više od 2/3 telekom mreže biti pokriveno i cijena je 40 kuna, to je protuvrijednost koju vi koristite kao kredit za najam bicikala, znači 4 kune po satu, što je kunu manje od zahtjeva iz javnog natječaja. Tako da mislimo da smo za sada zadovoljili očekivanja. No problem koji se javlja je problem biciklističkih staza s kojima se Šibenik i ne može baš pohvaliti. Problem biciklističkih staza je problem Šibenika, ali ja bih rekao pod navodnike problem, zato što smo naslijedili od naših dida i prethodnika grad takav kakav je. U svemu onome što ćemo u budućnosti raditi, vodit će se računa naravno da se tamo di je to moguće i omogući biciklistička staza. U Zagrebu je primjerice Next Bike sustav u samo godinu dana skupio preko 1000 registriranih korisnika, te je ostvareno oko 35.000 najmova. Nadamo se da će i grad Šibenik slijediti ovaj jako dobar primjer hrvatske metropole.